traži, odnosno očekuje da vlada podnese ostavku, što će to biti? Pa možemo svi očekivati, ali svi znamo da se to neće desiti. Malo prije sam čuo, nekog od kolega je rekao jednu zanimljivu stvar, da ispada da u Hrvatskoj svaka budala može otvoriti firmu za 20.000 kuna i napraviti štete u milijardu. To je pogrešno, ne može svaka budala otvoriti firmu u Hrvatskoj, to mora biti HDZ-ova budala, razumijete? Drugi ljudi kada otvore firmu za 20.000 kuna, bilo je vjerojatno s tim temeljnim kapitalom bilo šta da radi na tržištu da će propast jako teško, ali ako ste HDZ-ova budala, onda možete uzeti sa 20.000 kuna temeljnog kapitala i to biti jako bogat čovjek, za dvije godine vidite skoro milijardu. Imate, recimo, vlada se hvalila povećanjem mirovina 2,5%, dali su 950 milijuna kuna, to je kao bilo nešto mega što su oni napravili za umirovljenike. Vidite da to par ljudi, oni kažu, šesti je šalon, krade više novaca nego što su oni dali za povećanje mirovina. A te politike od HDZ-a će osjetiti svi građani na svim računima za struju, plin i sve ostalo sad u vrlo, vrlo kratkom roku. A kako oni upravljaju sa državom, evo isto vam je ovo što se dešava, isto se upravlja i sa državom i sa državnom imovinom, vidite su to sve kumovi, prijatelji, šogori, jedan Vili Beroš, recimo čovjek protiv kojeg sam ja dignuo kaznenu prijavu, ima više od godinu dana, taj čovjek takve štete radi u ministarstvu zdravstva da to nije normalno, ali nikomu ništa ne može ukazati. A nadzorni odbor i uprava trebaju objašnjenje? Pa, apsolutno, ali tu isto ima tu dinastiju Dalić, Potravka, INA, znači gdje god oni prođu, tu više trava ne raste, to se isto krije, kao da to nije naša država, kao da neće tuđa, kao da će nam neko drugi riješiti probleme. Ja ne znam, ja se samo nadam da će naš narod što prije doći k sebi i da će ovo maknuti sa vlasti, inače ćemo mi propasti kao narod. To je sigurno ako ovako. Znači što ste rekli, onda je očito vrijeme da više ove podjele lijevo, desno ne igraju sad nikakvu ulogu s obzirom na težinu situacije u državi. Jeste li spremni surađivati ovdje u Hrvatskom saboru onda sa lijevim dijelom oporbe da bi se primjerice pokrenulo raspuštanje? Pa gledajte, kad bilo šta kad je bilo dobro i ako je dolazilo sa lijeve strane, ako je nešto dobro za Hrvatsku državu, mi smo to podržali, pa nismo mi tu ovaj... Je li ovo sad situacija da djelujete zajedno? Pa, gledajte, Hrvatska... Jedini desni dio oporbe ne može ništa sam. Gledajte, Hrvatska u takvim problemima da bi svi, da smo normalni, mi bi svi trebali djelovati u Saboru zajedno, izvučemo Hrvatsku iz oka u čemu se ona našla. Ali uvijek jedan dio ljudi u tome ne možete računati, jer su oni duboko ukorijenjeni u tim svim radnjama i bojim se da će oni čuvati samo svoje pozicije, da jednostavno imaju ljudi tu moć trenutno kroz više struktura, kanala, da je teško da će doći do prijevremenih izbora.